Pozdrav svim pratiteljima kanala Tajne iz prirode. Danas imamo video o prihranjivanju biljaka paprika, rajčica i krastavaca sa moćnim organskim aktivatorom koji jača korijen, povećava snagu listova i cvjetova, a kasnije daje obilje kvalitetnih plodova. Ovo su naše prošlogodišnje paprike, rajčice i krastavci kojima smo također dodavali ovu organsku prihranu. Nadamo se i ove sezone odličnom urodu. Ukoliko nas niste zapratili, zapratite kanal, pišite odakle nas pratite i gledate i lajkujte video ukoliko vam se sviđa. Ostanite do kraja videa da saznate izradu ovog moćnog organskog aktivatora za biljke paprika, rajčica i krastavaca. Još par kadrova od prošle sezone. Sada prelazimo na izradu ovog moćnog prirodnog aktivatora za biljke paprika, rajčica i krastavaca. Lako se priprema i svi to možete napraviti. Potrebno je 6 kora od banana. Kore banana ćemo isjeckati na sitne trakice. Kore banana su bogate sa kalijem, ključnim nutrijentom za cvjetanje biljaka. Kalij potiče formiranje pupoljaka i intenzivnije cvjetanje, a kasnije i mnoštvo kvalitetnih plodova. Cvjetovi na vašim biljkama više neće otpadati, a time ćete imati više plodova. Nakon toga, u isjeckane kore banana dodajte 1,5 litar vode i stavite da kuha. Banane se često prskaju pesticidima, pa je dobro kod primjene biti oprezan i dobro oprati koru ili, ako je moguće, koristiti banane iz ekološkog uzgoja. Povremeno promiješajte. Nakon što su se skuhale, ostavite smjesu nekih sat vremena da se ohladi i da svi korisni nutrijenti pređu u smjesu. Nakon toga smjesu procijedite. U smjesu ćemo dodati 3 kašikice suhog kvasca. Kvasac sadrži vitamine B skupine, minerale i druge korisne sastojke poput hormona auksina, koji pospješuje rast i snagu biljaka. Zatim dodajemo 3 kašikice šećera. Šećer je snažan izvor vitalnosti za biljke, bitan građevinski materijal koji je potrebno dodati. Sve promiješajte da se dobro sjedine svi nutrijenti.
U smjesu na kraju dodajte 10 kapi povidon jodida. Povidon jodid dodajemo u ovu smjesu da spriječimo pojavu gljivičnih oboljenja biljaka, pepelnice i plamenjače, te truleži. Sve ćemo još jednom dobro izmiješati. Smjesu ćemo dodati u bocu od 1,5 litar i ostaviti 1 sat da odstoji. Nakon što je smjesa odstojala možemo krenuti u vrt. Sada pripremite 2 kante za zalijevanje sa 4,5 litra vode u njima. U svaku kantu za zalijevanje dodajte po pola litra bioaktivatora i još jednom promiješajte. Smjesa je sada spremna, možemo krenuti sa zalijevanjem naših biljaka paprika, rajčica i krastavaca. Dovoljno je svakoj biljci dodati oko 150 do 200 ml smjese. Većim biljkama možete dati i veću količinu. Bioaktivator koristi umjereno kao prihranu za biljke i sigurno ćeš primijetiti brži rast, zdravije lišće i veću otpornost na stresne uslove i sve štetnike. Smjesa se pravi sasvim jednostavno i jako je povoljna. Ovaj metod ne zahtijeva posebne resurse ili dodatne troškove, jer je ekološki prihvatljiv način prihrane. Tokom sezone ovaj moćni aktivator možeš dodati 2 puta. Sretno! Sigurni smo da ćete nakon samo nekoliko dana primijetiti bolji izgled vaših rajčica, paprika i krastavaca, boja listova će biti modro zelena, otpornost na štetnike velika, cvjetovi će biti jaki i otporni, a urod će biti duplo veći nego ste imali do sada. Nakon dodavanja bioaktivatora tvoje biljke će imati veliku otpornost na sve štetnike, bit će jake i zdrave, a kvalitetnih plodova će biti u izobilju kroz cijelu sezonu, a mnogo toga ćeš moći spremiti i kao zimnicu. Toliko za ovaj put, ako vam se video dopao bacite like, zapratite ovaj kanal i kliknite na zvonce da biste bili obavješteni o novim videozapisima. Podijelite video sa prijateljima i pogledajte također i ranije objavljene videozapise. Hvala na gledanju i ostajte zdravo!